23 sata na Osječkoj južnoj obilaznici. Do nesreće je došlo kada je 52-godišnjak, upravljajući osobnim automobilom, prešao na suprotnu prometnu traku gdje se sudario s teretnim automobilom s kojim je upravljao 26-godišnjak iz Tenja. Vozač automobila poginuo je na mjestu nesreće, a vozač kamiona nije zadobio ozljede. Ovo je inače već druga smrtno stradala osoba u prometu ove godine na Osječko-baranjskim cestama, pa policija poziva sve vozače i ostale sudionike u prometu na oprez. Prošle godine u prometnim nesrećama na ovom području poginulo je 27 osoba, dok je u 2011. godini u prometu život izgubilo njih 25.